se drugima, ni obične nisu oči bosanskih majki. One su pjesme satkane od umornih jahača, čiji konji u njedrima čuvaju tajnu iščeznih vremena. Tešku poput sunca koje zalazi iza vrhova snježnih planina. One su suze dženecke što tragaju za svojim sinovima kao voćke za promrznim kupovcima u rana proljeća. Ni slične drugima, ni obične nisu, jer samo one mogu premostiti oba svijeta i biti krovom kući koja temelja nema. Oh!
nikad Bosna nije imala sreću da je moćni susjedi ostavila njenu. Od daleki Bogumila ove ljude su proklinjali, palili, uništavali, preživjeli su se vraćali svome vrstu. Spustila je bijelo čelo na crnu, umornu zemlju. Otvorile su se bašće uspomena i zacvili ranjena zemlja. Požutjela hartija, jedan zapis i jedan naslov. Legenda o Bosni. Bosna je prvi put spomenuta u srednjem vijeku, sredinom 10. stoljeća. Prvi put imenom Bosona. Izvor vode, izvor života, zemlja naboranih brda, plahovita srcolika, zagrljena vodama. Tvoj vječni glas čestitosti i nade mi kazuje da ovdje čovjek nikada nije potpuno pao i da je uvijek nalazio snage da se osloni na svoje noge. Njene stranice historije su ispisane crvenim krvavim slovima. Širokogruda zemlja sa mnoštvo vjera i nacija, zemlja dobrih Bošnjana, hrabrih i srčanih ljudi kojima je mrska podređenost. Vrijeme je ispisalo divnu pjesmu o Bosni i Hercegovini. Bosna je starija od Berlinskog kongresa, starija je od Jugoslavije, starija je od Daytona. Biseno, Boseno, Bosno moja. Bosna u razbijenom ogledalu, okisla mnogim kišama i gažena mnogim čizmama, koji su uništili njen mir. Umorna, pogođena, napaćena, ali prkosna, junačka i neuništiva. Hiljadu godina ponos na nestid. Bosanko, budi se. A ko će ovu nevinu djecu naučiti da se u miru ne igraju rata, ne daj da sumnja nagriza dušu. Možeš li ostaviti djevojče i rosu iz trave? Možeš li odoljeti mirugu njenine halve u lijepim noćima? Mutno je tamo, tuđe nebo. Ako odeš u tuđinu, hoćeš li se znati vratiti? Hoćeš li znati naše riječi prevest na tuđ jezik? Ovdje si rođena, Bosna i Hercegovina ti iznjedrila vrelom svojim izvorom. Zato, ptico, slobodno leti, ne kreši sebi krila da ne bi patila. Leti, ne krije lice od života, a Bosnu i Hercegovinu čuvaj po Hamajliju. I dok postoji i jedan Bosanac i Hercegovac,
modra rijeka. To što nazivamo Bosnu nije samo parče zemlje na Balkanu. Za mnoge od nas Bosna to je ideja i vjera da ljudi različitih religija, nacija i kulturnih tradicija mogu živjeti zajedno.